našo rob! Kad smijem probati taj sok od kojeg se postaje lijep? Još nema dovoljno materijala, partneru. Treba nam nekoliko tona! Samo ti nastavi donositi voće i povrće i sve će biti divno i krasno. Izgledat ćeš bajno. Joj, nije lak posao biti zgodan. Nasjeo je žeme! Ti šuti i pravi sok. Želim ga što prije prodati lokalnim slastičarnicama i obogatiti se. A gdje je Rudolf? Rudolfe, kamo ideš s tolikim teretom? Nemoj tebe zadržavati, imam posla. Što će ti toliko površa, Rudi? Ne možeš to sve pojesti. Postao sam partner gospodi koja proizvode voćne sokove za proljepšavanje. Daće i meni da probam. Sokovi za proljepšavanje? Nikad to nisam čuo. I tako kažeš da si njihov partner? Da, ja sam zadužen za dobavljanje svih mogućih sirovina. Ma nemoj, a tko su ta gospoda, takozvani tvoji partneri, a? Ne znam im imena. Jedan je veoma uglađen i uvijek nosi šešir. Onaj drugi nosi kapu. A da to nisu možda bile dvije lasice? O, da, jesu. Poznajte tu gospodu? Da, poznamo ih i predobro. Pa to je divno. Pođite sa mnom. Možda i vas imenuju za partnere. Odlična ideja. Idemo s tobom. A zašto spavaš, Mislave? Ponestalo mi je materijala za preradu, šefe. Što? Zar gusjenica nije donijela voće i povrće? Nije, kasni, nije ozbiljan partner. Pokazat ću mu s kim ima posla. Požurimo, jesi spreman? Sve ovdje ružni, kad ti kažeš. Kako ide, Niko? Jesmo li pri kraju? Ne, još malo. Idemo, dolaze. A dok čekamo, mogli bismo popiti malo soka. Sedan sam. A, eno ga, stroj koji će nam donijeti bogatstvo. Ajde, Mislave, pokreni ga, daj soka. Zašto, šefe, nisam žedan? Jer ti ja naređujem majmune. E, da ne zaboraviš ko je šef. Kucno je čas. Što? Tu je dobro mjesto. Što radi? Nemam pojma. Sapunica. Zašto, šefe? Baš je super. Koliko balončića. Gledajte. Budalo. A vidite, kad vas lupim po trbuhu, mjehuriđe vam izlaze na usta, evo! Evo ti! A što je bilo s Rudolfom? Ostao je ovdje još nekoliko dana, a onda se dogodilo čudo. Jesu li sad svi posluženi, svi sve imaju? Da, hvala, što li onaj ružni Rudolf smjera, već dugo ne izlazi van. A? Bog, prijatelji, jeste dobro? Jesmo, dobro smo. Tko si ti? Ja te uopće ne poznam. Molim? Naravno da me poznaš. Ja sam tvoj prijatelj Rudolf. Zar si me zaboravio? Pa zar nakon svega što smo prošli zajedno? Djeco, vaš prijatelj Rudolf je doživio takozvanu metamorfozu i pretvorio se u lijepog leptira. A? To je doista Rudolf. Kako li se samo promijenio? Zar ne? Sad sam napokon lijep, a mogu i letjeti sjajno. Da, prava šteta što patke to ne mogu. A zar želiš biti leptir kao Rudolf možda? Idem sad potražiti lijepu leptiricu. Siguran sam da ćeš im se svima svidjeti, jako si lijep. Ne budi tužan, ružni. Za nekoliko godina i ti ćeš biti jako lijep. S Bogom, prijatelji, nikad vas neću zaboraviti. Što se dogodilo? A što je bilo sa Zdeslavom i Mislavom? A, reći ću vam. Joj, loše mi je, trbuh me jako boli. Ako ništa, barem je čist. Pun sam sapunice. Onda ste sigurno siti, šefe. Da, od deterđenta, kao perilica. O, ideja!
Bleha. Sad mi je kapa dobro oprana i odsjeđena. Tu je kraj današnje priče. Što kažete? Drago mi je što vam se svidjela. Jeste li zapamtili što je metamorfoza? Da, mi prijatelji! Pričaj nam još o gusjenici. Pretvorila se u prekrasnog leptira, ali djeco, kasno je za novu priču. Bio mi je smješniji kao gusjenica nego kao leptir, Mitrijani. O kome je iduća priča, ha? Glavni junaci naše iduće priče su Zvonimir i Trpimir, psi čuvari s farme. O, super! Ali ja bih htjela čuti što je bilo dalje s Rudolfom sad kad je postao leptir. I ja, baš je bilo zanimljivo. Bez brige, iduća priča je jednako zanimljiva i još je smješnija, a ponovno će nam se pridružiti gospodin Tvrtko. Da, sjećam se da vam se baš i nije svidio njegov lik, ali ne brinite se, njegova je uloga malena. Nego dopustite da vam ispričam priču kako treba. Kao što sam rekao, u sljedećoj priči dva glavna junaka su Zvonimir i Trpimir. Kladim se da se tuku cijelo vrijeme koje je obično. Da, stalno se tuku, ali kad je nešto važno u pitanju, veoma su složni. Oni su najbolji prijatelji. A pogotovo kad imaju posla s lasicama. Zaboravimo lasice na trenutak. Trpimir doznaje da je naslijedio bogatstvo od tete milijunašice i odluči napustiti Zvonimira i živjeti kao bogati pas. U luksuznoj vili! Tako je, a u međuvremenu Zvonimir ne prestaje žaliti za starim prijateljem koji ga je napustio. Lasice iskoriste ovu situaciju i napadnu farmu. Ostatak priče ispričat ću vam sljedeći put. Završila je priča, Pačić je otišao sa prijateljima, ali kada se vrate, oni razveselit će te i pjesmom, i plesom, i igrom, veseljem. Biće novih pustolovina, o čarobnoj šumi, o vješticama i vilama, ali kada se vrate, oni razveselit će te i pjesmom, i plesom, i igrom.